Će nova zgrada sveučilišne knjižnice izgledati i koliko će koštati još nije poznato. U tijeku je natječaj za idejno rješenje, a nositelj izrade natječajnog programa je Društvo arhitekata grada Osijeka. Pristigle radove ocjenjivaće krajem listopada. Kad smo zadatak radili, vodili smo se time prvenstveno građom i fundusom građe da sve to možemo smjestiti, a nakon toga i funkcijom, dnevnom funkcijom knjižnice za potrebe studenata. Kontaktirali smo sa fakultetima, kontaktirali smo i sa knjižnicama u našoj regiji koje imaju slične pravila, slične zakone, tako da smo evo, uz pomoć programa koji je rađen za knjižnicu Zadar, uz pomoć knjižnice koja je županijska knjižnica, ali je rađena u Pečuhu nedavno i završena, tako da vidimo kako zaista jedna prava namjenski izgrađena zgrada knjižnice treba izgledati. Zgrada sveučilišne knjižnice bila je inače samo jedna od tema radionica Hrvatskog knjižničarskog društva Partnerstvo u uspostavi knjižnica i knjižničnih usluga, a koje su održane u Osječkom GIS-u. Govorilo se tako i o dostupnosti, odnosno nedostatku knjižničnih usluga u manjim sredinama. Naravno, novaca nema dovoljno, neke općine su toliko male da ne mogu uspostaviti samostalnu knjižnicu, ali postoje i odredbe zakona kažu, može se dogovoriti i posebnim ugovorom ugovoriti da uslugu pruža neka druga iz grada, iz susjednog grada, neke veće općine, knjižnica, dakle može to biti neki ogranak. Također, rješenje kaže Alenka Belan-Simić i Bibliobus. U Osijeku je danas otvorena i 38. skupština Hrvatskog knjižničarskog društva. Sudionike su pozdravili predstavnici grada i Osječko-baranjske županije.